Dobrodošli, dragi moji, nazad na kanal Dnevna drama. Nova udarna vijest pojavila se na portalu Happy Televizije. Kontroverzni Dario Šogorović najavio je svoj povratak u reality show Parovi. Nakon čitave golgote i drame koju je prošao u Grabovcu, vrijeme je da on konačno vidi svoju dragu Tatjanu Radovanović Tanju, koja je prevarila svog muža zbog njega. Vraćam se jači nego ikad do krune napisao na svom Instagram profilu. Šuška se da će sa njim možda ući i prevarani suprug Borko, kako navodi portal Happy Televizije. Nema sumnje da je produkcija pripremila prava iznenađenja, tako da ćemo vidjeti večeras da li će oni zaista ući u vilu parova.